večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Pred početak NATO saveza u Strasburu predsjednik Obama održao govor u kojem je među ostalim pozdravio ulazak Hrvatske u NATO savez. Predsjednik Obama izjavio je da će uskoro iznijeti plan za svijet bez nuklearnog oružja. Prije početka samita NATO saveza u Strasburu predsjednik Obama održao je govor i odgovarao na pitanja studenata. Među ostalim ukazao je na daljnju važnost NATO saveza. Sada trebamo savez koji je još moćniji od onoga koji je doveo do rušenja Berlinskog zida. Zbog toga pozdravljamo francusku odluku da proširi i produbi svoje sudjelovanje u NATO savezu, kao što podržavamo snažnu europsku obranu. Zbog toga pozdravljamo i ulazak Hrvatske i Albanije u NATO. Ranije, tijekom sastanka s francuskim predsjednikom Sarkozijem, predsjednik Obama ukazao je na važnost dijaloga s Rusijom, ali je i ponovio kritike vojne akcije Rusije u Gruziji prošle godine. Danas i sutra Sjevernoatlantski savez samitom u Francuskoj i Njemačkoj obilježava 60. godišnjicu postojanja. Zbog najavljenih prosvjeda, vlasti u obje zemlje poduzele su izvanredno opsežne mjere sigurnosti. Značaj hrvatskog članstva u NATO savezu naglasio je u izjavi za Glas Amerike predsjednik Hrvatskog Helsinškog odbora Ivo Banac, koji je jučer pred Američkom Helsinškom komisijom svjedočio o kretanjima u jugoistočnoj Europi. Naravno, pozdravljamo činjenicu da je Hrvatska sada članica NATO saveza, to je vrlo važno. Međutim, dok Hrvatska ne bude u Europskoj uniji, dok sve zemlje ove regije ne budu u ova dva vrlo važna saveza koji jamče stabilnost cijele regije, mislim da ćemo biti zabrinuti oko niza situacije u budućnosti. A to se može postići jedino kada Sjedinjene Američke Države pokažu volju da predvode ovim procesima i to je važno podsjetiti, ne samo ovdje nego i drugdje. Prije dolaska u Francusku predsjednik Obama izjavio je u Londonu da će samit skupine 20 najvećih svjetskih ekonomija ostati zapamćen kao prijelomna točka u globalnom ekonomskom oporavku. Međutim, upozorio je da rezultati neće doći u kratkom vremenu. Svjetski čelnici obećali su izdvajanje $1 bilijun i 100 milijardi dolara za međunarodne organizacije koje pozajmljuju novac zemljama najteže pogođenima krizom. Neki američki analitičari vjeruju da će to pridonijeti oporavku američke i svjetske ekonomije, ako ne do kraja ove godine, onda svakako početkom 2010. Komentatori vodećih američkih dnevnika New York Timesa i Washington Posta oprezniji su, pohvalili su postignuća samita, ali i izrazili razočarenje da nisu dogovoreni dodatni paketi državnih poticaja u ekonomijama diljem svijeta. Burza u New Yorku pozitivno je reagirala, pa je indeks Dow Jones u jednom trenutku prešao vrijednost od 8.000 bodova po prvi put u posljednjih nekoliko mjeseci. Nezaposlenost u Sjedinjenim Državama porasla je u ožujku na najvišu razinu proteklih 25 godina. Prema izvješću Ministarstva rada, stopa nezaposlenosti povećala se za 0,4%, te sada iznosi 8,5%. U prošlom mjesecu zatvorene su 663.000 radnih mjesta, najviše u proizvodnom sektoru. Od početka recesije izgubljeno je 5.100.000 radnih mjesta. Američki kongres u međuvremenu usvojio je proračun koji je pretežito u skladu s ambicioznim planom predsjednika Obame na polju zdravstvene skrbi i klimatskih promjena. Prijedlog proračuna vrijedan $3,5 bilijuna u zastupničkom domu usvojen je bez ijednog republikanskog glasa, a slično je bilo i u Senatu. Usvojeni prijedlog temelj je za detaljni proračun koji će biti upućen na usvajanje u Kongres kasnije ove godine. Bivši guverner Illinoisa Rod Blagojevich optužen je jučer i službeno za korupciju. Optužnica uključuje i pokušaj ostvarivanja osobne dobiti u zamjenu za senatsko mjesto koje je ostalo upražnjeno pobjedom Baracka Obame na predsjedničkim izborima. Blagojevich je objavio da ga je optužnica rastužila i povrijedila, ali da nije iznenađen, te je obećao da će dokazati kako je nevin. Blagojevich je uhićen u prosincu, a potom pušten na slobodu uz jamčevinu. Vrijeme na slobodi, među ostalim, provodi gostujući na televiziji, vodi radijske programe, a potpisao je i unosni ugovor za pisanje knjige. To je bilo sve za večeras iz Washingtona, ujedno i sve za ovaj tjedan. Želimo vam lijep i ugodan vikend. Doviđenja do ponedjeljka.